nadležan za skupljanje smeća po gradu. Nažalost, ovdje ne, na ovoj lokaciji, jer je očito ovo vlasnik lokala, dakle, moj prezimenjak, ostavio ondje gdje nije smio ostaviti. Ondje nije lijepo vidjeti ni one kutije, one bakse, kašete, kako ćemo ih god nazvati, sa vjerojatno bocama od pića. Ambalažom, da. Ambalažom. To ne ide tako. Ali koliko imam spoznaju, cijeli objekat je na nekakvim klimavim imovinsko-pravnim osnovama, ali ne bih sad o tome dok se ne upoznam točno sa situacijom. Da. Prije nego što krenemo na sljedeće pitanje, kost u grlu svakog Trogiranina, posebno vas koji ste u vlasti, u politici, je sudbina brodogradilišta, sudbina Brodotrogira. Raditi intervju s vama, razgovarati ovdje u studiju, se sresti, a o tome ne progovoriti, ne proanalizirati cijelu tu situaciju, bilo bi gotovo pa kao promašena tema. Dakle, što je s Brodotrogirom, kakva je njegova sudbina, hoće li se prodavati za jednu kunu ili koju kunu više? Što mislite i je li brodogradilište sudbina i budućnost, razvojna budućnost grada Trogira? To vas pitam zato što je bilo različitih ideja od izgradnje hotelskog naselja i raznih turističkih sadržaja, izgradnje nautičke marine i svih popratnih sadržaja koji bi išli uz nju. Kako vi gledate na to? Gospodarski. Brodotrogir je žila kucavica grada. Ona sredstva koja idu gradu Trogiru od brodogradilišta, pa gledano to i kroz poreze, doprinose i komunalna davanja, a gledano to i kroz broj radnih mjesta i zaposlenost građana, dakle kroz njihove plaće, zapravo je teško zamjenjiva bez alternative. Dakle, mi danas nemamo gospodarsku zonu jer se na njoj nije ništa ni radilo. Postoje nekakvi uredbeni urbanistički planovi koji su u nekim dijelovima gotovi, ali bez infrastrukture, bez izgrađene kanalizacije, vode, ovog, onog. Bez pristupnih cesta. Dakle, vi nemate koga dovući sada, danas i stvarati alternativu Brodotrogiru. S druge pak strane, Brodotrogir je dio povijesti. Nije uvijek bio na onom lokalitetu, ali dio povijesti. Istina, bilo bi lijepo po onoj što je donijela bivša vlast u planu razvoja grada Trogira od 2007. čini mi se do 2011. godine, kad je definirala Trogir kao Trogir grad turizma. Da se to samo po sebi može ostvariti. Ali gospodarstvo je to koje mora biti pokretač neke druge djelatnosti, pa i turizma ako ćemo na kraju kraja. Dakle, ja se slažem da u neko razumno vrijeme može postojati alternativa koja će gradu doprinositi, gdje će građani moći imati svoja radna mjesta i ostvarivati plaće. Ali svakako je istina i to da je svojevrsna povijest i brodogradnja. Doduše, to tada nisu bili ovakvi brodovi i dokovi i ono što je danas na tom tankeri i ovakva jedna nečista industrija. Slažem se. To je ipak nešto što po meni nije dio budućnosti i nekog novog identiteta, neke vizije budućnosti grada Trogira. Točno. Zato sam htio dopuniti. Ali treba sve napraviti kako bi se sačuvala radne mjesta. Tako je. Ljudi imali od čega živjeti, gdje raditi. Zato postoji ona vizija koja je već predočena i od strane Brodotrogira, a bila je, čini mi se, podržana i od strane nadležnog ministarstva i vlade, o restrukturiranom Brodotrogiru, gdje bi se osnovna djelatnost svela na neku manju razinu, gdje bi se povećao prostor koji bi obuhvatio marinu Lučicu i neke prateće djelatnosti za manja plovila poput servisa i slično. I luka za kruzere. Sad, jesu li kruzeri nešto dobro ili nešto loše, to je sad stvar o kojoj mogu stručnjaci govoriti, znate. Treba pitati Dubrovčane. Međutim, mislim da oni već dovoljno znaju koliko su dobri, koliko loši. Međutim, bilo bi nešto najgore, a bilo je i takvih pokušaja, da se onaj poluotočić na kojem se nalazi Ćuprijan, na kojem se nalazi Brodotrogir, da se pretvori u stambenu izgradnju, odnosno područje na kojem će se događati izgradnje stambenih objekata. To bi bilo nešto najgore ili samo nekakvi štekati i slično. Dakle, slažem se da bi ono u turističkom smislu moglo biti daleko bolje osmišljeno za građane Trogira pod uvjetom da postoji gospodarska alternativa. Od samog turizma jako teško bi građani Trogira mogli živjeti i nadoknaditi
na tom području onaj dio kolača koji ulazi u kasu grada iz kojeg se grad mora financirati u sve one pore radi ne samo proste, nego i proširene reprodukcije radi toga da može funkcionirati. Da. Ali recite iskreno koliko uopće gradska uprava može sudjelovati i odlučivati, utjecati na sudbinu Brodotrogira? Pa, koliko vas državna vlast sluša, koliko... To ću sad vidjeti. U političkom smislu znam da je prethodna vlast donosila nekakve političke odluke u kojima smo djelomično tada kao oporba, i ja i moja stranka i ostali u vijeću, donosili odluke i dijelom i sudjelovali u nekakvim povjerenstvima o Brodotrogiru. To je bio nekakvi međustranački konsenzus. Iz toga smo i svojedobno izišli, kad smo vidjeli da se zapravo ništa ne događa. Da se samo kupuje vrijeme i da zapravo radnici nemaju nikakvu novu informaciju, radnici Brodotrogira, hoće li i dalje moći primati plaću, hoće li i dalje moći raditi. Jako bi bilo dobro da na ova pitanja odgovori netko, i ja očekujem da će netko iz nadležnog ministarstva po ovim pitanjima sa ovom upravom, mojom, sa mnom kao gradonačelnikom i sa ostalima u mom timu razgovarati i da ću biti u prigodi znati podrobnije informacije. Evo, mislim da ću se uskoro sastati sa sadašnjim predsjednikom uprave Brodotrogira, pa valjda i od njega saznam neke podrobnije informacije, ali svakako vlada je ta koja stavlja pečat, odnosno točku na i. Da. Što bi vi osobno voljeli vidjeti i kako razriješiti pitanje brodogradilišta? Je li taj veliki gradski resurs? Da, evo, vi kao prvi čovjek grada. Ako ćete osobnu sliku, ali ono baš ljudsku sliku. Ljudsku, sliku. Točno, kao Trogiran. Ja bih volio da imam gospodarsku zonu koja može funkcionirati bar na razini 50% funkcioniranja gospodarske zone u Dugopolju. Dakle, da sve građane možemo uz nekakve dopune i mogućnosti... Da, onda ćete morati posavjeti kod gospodina Ževrnje. Apsolutno. Ali, zašto ne? Svatko ko ima bilo kakve iskustva i bilo kakve mogućnosti da nam pomogne u tome, ja prihvaćam. Uopće nema veze tko je tko. Važno je da se poštuje struka i da se poštuje iskustvo. Svakako bi bilo lijepo na području Brodotrogira imati jedan turistički atraktivni sadržaj. I ono objektivno pozicija za to i jest. Ali mi imamo život. Mi, ja kao građanin i svi moji sugrađani Trogira moraju sutra dan otići u dućan, moraju zaraditi plaću. A za sada, u ovom trenutku, vi nemate alternativu koja im to nudi. Moraju djeci kupiti ono što im treba da odu u školu, moraju živjeti, jednostavno moraju platiti režije, moraju živjeti. Dakle, jedno je što bismo htjeli, a ponekad je drugačije što bismo morali. Ali činjenica je da moramo stvarati uvjete da se postigne ono optimalno. Dobro. Pogledajmo i poslušajmo sljedeće pitanje jednog od vaših sugrađana. Da se riješi problem isto raskrižja, ovdje prilaza gradu, jel? I ima dosta tu još problema. Moralo bi se više voditi računa o turistima, više se kontaktirati sa obrtnicima, to je ono što je direktno vezano s nama kao obrtnicima. Ja? Evo ga, gradonačelniče, dakle, vi ste spomenuli nešto obrtnike u prvom dijelu našeg razgovora. Dakle, gospodin je očito obrtnik, pokušava sam nešto zaraditi za sebe, za svoju obitelj. Kakva je vaša komunikacija s njima? Hoćete li zatražiti njihova mišljenja, sugestije, ideje? A početak je pitanja, opet pitanje prometnih problema. Dakle, nije samo cesta prema Slatinama ta koja je problematična, nego očito i križanja, raskrižja i ceste ulaska u sam grad Trogir. Da, kao što sam rekao na početku, grad Trogir je grad problema. I to je istina. Dobro govori gospodin. Istina je da je Trogir prometni čep. On je govorio konkretno o raskrižju i pretpostavljam da se radi o raskrižju tamo gdje je ona mlinica Pantan na ulazu u Trogiru i tamo je predviđen kružni tok. On je i ucrtan, on je